Spremi brod za žurno isplovljenje, požar na obali. Danas smo imali uvježbavanje na moru. Prvo smo u luci proveli uvježbavanje požara na obali i žurno isplovljenje broda. Te smo nakon toga skupa sa OB 31 Omiš proveli združenu plovidbu po ATP NATO procedurama. Execute to follow, formation 1, station 1. Također smo gasili i požar na susjednom brodu, te smo proveli gašenje požara u vlastitoj glavnoj strojarnici i s time smo završili ovo današnje uvježbavanje. Obalni ophodni brod Umag je potpuno nova sposobnost, odnosno dodana sposobnost u ovim sposobnostima koje obalna straža trenutno ima. Definitivno smo sigurniji, imamo veće sposobnosti i zajedno sa drugim tijelima državne uprave pojačavamo naš nadzor nad morem.